Udruga Portić je pokrenula 7 po nama veoma značajnih projekata koje su namijenjene djeci, obiteljima, volonterima i članovima udruge. Projekt Pripovjedač, pripovjedačica priča, poznatiji pod imenom Tete Pričalice, Udruga Portić provodi od 2009. godine u dječjoj bolnici Kantrida. Projekt se provodi zahvaljujući velikom broju volontera koji već 6. godinu za redom odlaze na 3 odjela u bolnici i čitaju djeci priče. Projekt Baby Fitness provodimo u suradnji sa našim partnerima u Domu za djecu bez odgovarajuće roditeljske skrbi. U Portiću provodimo radionice Luka osjećaja Mislimo srcem, namijenjene učenicima nižih razreda osnovne škole i mnoge radionice za osnaživanje stručno naših volontera, isto tako i naših članova udruge. Trenutno u našoj udruzi je aktivnih negdje 100 volontera, s tim da se taj broj svake godine povećava. Volontiram već od 10. mjeseca, znači skoro 2 mjeseca. Jako sam zadovoljna sa volontiranjem jer volim djecu, volim pomagati djeci i volim činiti djecu sretnim tih sat vremena koliko smo kod njih u bolnici. Zapravo u našoj udruzi su svi volonteri, mi nemamo ni jednog zaposlenog i pokazalo se da nije važno koji su projekti, pokazalo se da nije važno koliko ulažemo financijski u naše suradnike, nego je važno koliko ono što radimo volimo i kada to što volimo radimo, zapravo vidimo i prepoznajemo da smo svakim danom sve bolji.